Zašto se na stotine i stotine ljudi već sada prijavilo na kripto teme newsletter? E s tim se bavimo za 9 sekundi. Znate zašto su se ovi ljudi prijavili na newsletter kripto teme? A još nismo poslali jedan jedini newsletter. Zato jer smo rekli da uskoro krećemo, a nismo još krenuli jer smo htjeli posložiti priču na pravi način. Želimo da svaki ponedeljak ujutro da vam u vaš mail sandučić stigne presjek, svih vijesti iz prošlog tjedna, sve zanimljivosti iz kripto svijeta, najave za idući tjedan, sve ono što će vas zanimati, sve ono s čim ćete vi krenuti u tjedan, ujutro uz prvu kavicu, kava uz kripto, kripto uz kavu naravno, da načmete, da sažmete prošli tjedan i načmete novi tjedan. I blizu smo naše prvog newslettera, blizu smo početka i zato ako vi još možda niste se prijavili na naš newsletter, stavljam vam link u opisu ovog videa, doslovno dva klika, 5 sekundi vremena, prijavite se na našu listu i uskoro u vaš mail sandući stižu najnovije vijesti iz kripto svijeta.